ako već govorimo o legalizaciji lakih droga, gdje neko može doći lako, blago našmrka na posao, po čemu je njegova varijanta prihvatljivija od onoga ko će popiti čašu crnog vina poslije ručka? Posljednji sam koji bih i jednu riječ pozitivnu kazao za alkohol. Kako objasniti da netko ko radi u uredu ili na porti, evidentira ulazak i izlazak i bude kontroliran i recimo popio je čašicu piva, pokazat će mu možda 0,1, 0,2, on je po ovom zakonu u alkoholiziranom stanju. Biće i kažnjen. Sješće poslije toga u automobil, vozit će se doma, policajac će ga zaustaviti, možda će još u međuvremenu s nekim stati pa će popiti još jedno pivo, pa će mu pokazati 0,5 ili 0,6, a policajac kaže hvala lijepa, doviđenja, vi niste učinili prekršaj. A je li netko pijan ili nije sa 0,5, to je stvarno dvojbeno. Znamo, negdje je vino u smislu nekakve kulture pijenja i tako dalje, ali govorimo o pivu kao o prehrambenom proizvodu. I porez na pivo je porez kao i na margarin. To je razumno razmišljanje. Apropo toga, nemojmo ni mi onda danas poslije ručka popiti čašu vina. Koje je radno vrijeme ministra, koje je radno vrijeme saborskog zastupnika i znači li to da se u buduće postupanju na snagu ovog zakona u saborskom restoranu više neće smiti točiti Faust i graševina, pa čak ni ona simbolična čaša u pauzi za ručak, jer ako popijemo tu čašu u pauzi za ručak, kad se vratimo u sabornicu, pogotovo ako popijete šibenski Faust, kad se vratimo u sabornicu 3.00, imat ćemo svaki 0.1. Koliko smo takvih zakona, dame i gospodo, budimo pošteni, donijeli? U situaciji kad su mnogi koji su imali 0,2 u krvi govorili puno pametnije od onih koji su imali 0,0. Znači li to da onaj koji je izašao iz gvardije pa je poslije par sati ima ručak, ne može popiti 0,33 malu pivu iza steka ili čašu vina iza brudeta? Jer stvarno neko misli da 15 dana na ribarskom brodu ribar ne bi smija iza brudeta popiti čašu vina? Nikad u mojoj karijeri od 20 godina niko nije došao dregeron izmjeriti količinu alkohola u krvi profesionalnog ribara. Koju mi praksu vodimo? Hoćemo li zatvoriti sve vinarije u Hrvatskoj? Hoćemo li zatvoriti sve pivovare? Kud mi idemo? Tad uzimam sebi za pravo kao saborski zastupnik da ću ustrajati na tome da se to ne odnosi samo na građane Republike Hrvatske, nego da se, dame i gospode, odnosi i na hrvatske dužnosnike koji sjede u ministarstvima, u vladi i u Hrvatskom saboru. Sad zamislite službenu delegaciju koja se prima tu, imamo u saboru ručak, nakon ručka je obavezno čaša vina. Ja koji sam tu ne smijem popiti, ali ovaj koji je načelnik općine, a saborski zastupnik, on smije jer mu tu nije radno mjesto. Njemu nije radno mjesto. Diskriminacija. Pa predsjednik vlade pije svaki dan na radnom mjestu. Mora. Nije mu lako. U saboru nema dana da se ne pije. U saboru nema dana da se ne puši. A kaže ne smije se diskriminacija raditi. A ovdje u ovom zakonu kaže iznimno da se može pušiti u nekim prostorijama. Pa kako iznimno ako nema diskriminacije? Nema pušenja. Ali iznimno može. Ali iznimno popit ne smije nitko. I izjednačavati visoko i najviše rizičnija radna mjesta sa benignim radnim mjestima, kao što je nekomu radno mjesto doma, sam sjedi doma i piše kolumnu. I ne smije popiti. Pa zamislite te apsurde. I te apsurde ne uključimo u zdrav razum i da malo ne razmislimo o tome. Pa većina danas doma je radno mjesto, ima većina novinara ili nekih zanimanja. Neko je sam sebi poslodavac, ima dvoje zaposlenih možda u obitelji, ali ne smije popiti po ovom zakonu. Doći mu doma pa će mu neko zabraniti. Nikoga ne ugrožava, neće ni izići nigdje. A vozač kaže nije diskriminiran. Kako profesionalni vozač ne smije, a dostavljač smije. Evo sad je gospodin Marić rekao da predsjednik vlade pije svaki dan i mora piti. Međutim,
Ja mislim da moraju piti građani kako bi podnijeli gospodina Milanovića i ovu vlast. Oni moraju piti. Kako to da nitko nije digao glas? Recimo, ministar Mrsić je trebao dići glas kad je drugi ministar, njegov kolega, 7 butelja u Splitu slistio. 7 butelja je bilo za vrijeme ručka. U Splitu, gradonačelnik Splita, Hajdaš Dončić i ne znam tko, 7 butelja su slistili. I nikom to nije bilo čudno. I poslije toga je donio neke odluke. Kakve? Pijane. E, a sad kad sam ja zadnji put govorio da je nezamislivo da oni koji cijeli dan rade na 35-40 stupnjeva, znači zidari, oni koji dvore zidare, da ne popiju pivu, bio sam razapet u medijima. Ali Hajdaša Dončića nisu razapeli u medijima niti gradonačelnika Splita, samo tko je platio. A to da su donijeli pijane odluke, to niko nije, na to nije računao. Recimo, kao svećenik, ne može reći misu ako ne ulije vino. Nije određeno koliko, a možda bi trebalo kontrolirati, jer neki uzmu malo više i onda propovijed izgleda kao politički miting. No, da li svećenici spadaju u kategoriju radnika o kojima pričamo, to je drugo pitanje, i da li se ti zakoni na njih odnose. Ali svakako ima slučajeva da se popije više nego što je predviđeno i da se govori nekontrolirano. O tom bi isto trebalo voditi računa. Dakle, nema mise bez da se ne pije vino, ali je uobičajeno da je to možda jedan... Mikrofon ste ugasili. Hvala. Međutim, niste ni vi mogli odoljeti na kraju da niste, eto, zalili vinom, odnosno rakijom svoju raspravu. Međutim, mnogi su, pa evo, žao mi je da ste to i vi na kraju učinili, koji su ovdje sami sebe prikazali kao pijančine, koji piju, pa kažu mi svi pijemo za ručkom. To nije istina. Ako i netko malo popije, tako... Dakle, kao i ostale kolege, zagovaram realnost. Pa sviđala se ona nekome ili ne. Ne zagovaram pijančevanje i nemojte ni mene ni ostale kolege prozivati radi toga pijancima, jer to nismo. Onda ste spomenuli, ali pogrešno, jedan slučaj iz sudske prakse, kad ste rekli da evo već kod konzumiranja 2 griote imate 0,2, što nije točno. Poznata je naime situacija bila, a ide vam ovako, da je počinitelj koji je skrivio u alkoholiziranom stanju prometnu nesreću, branio se da on nije pio, nego da je samo jeo griote. Pa je onda sud nije bio lijen, nego je dao lijepo izvještačiti kolika to količina griota mora biti konzumirana i vještak je utvrdio da je koliku je količinu alkohola imao, morao pojesti 70 kg griota. Ingrid, kada biste vi pojeli 10 griota i ja pojeo 10 griota, ne bi bila ista količina i razina alkohola u krvi kod vas i kod mene. Dakle, imamo raznih mogućnosti koje se pri tome trebaju reći. A to što pokoji vještak utvrdi za 70 kila alkohola, pa ja dobro ne mogu pojesti 70 kila, ali kilu dvije bi mogao pojesti. Jel? Hvala lijepo. Ja sam protiv alkohola. Ja sam za 0 promila i u ovom zakonu. Ali ne mogu biti za 0 promila u zakonu zaštite na radu, a za 0,5 promila u zakonu o prometu. Neko je spominjao i svećenike. Neki svećenici imaju plaćeno osiguranje doprinose, pa im je to radno mjesto, ali ima svećenika, redova, koji nemaju osiguranje i nije im onda nisu u radnom odnosu, nikako. Jedni mogu piti, drugi ne mogu piti. Govorili smo o saborskim zastupnicima, govorili smo o protokolima, u primjeni. Što će nam zakon ako se neće primjenjivati? Znači, tolerirat ćemo do 0,3, 0,4, 0,5, ali ćemo propisati da je 0. Ali ćemo svi morati, da ćemo upute, gledajte malo, nemojte kažnjavati 0,0, 0,2 ili 0,3. Zabranit ćemo pušenje, ali nek se puši svugdje. Je li netko kaznio u Saboru ikoga zašto se puši po prostorima? Puši se po hodnicima, puši se u prostorijama unutra. A imamo zakon zabranjeno pušenje. Primjena je problem.
Evo koliko je izazvalo ovo 0 promila. Uvjeren sam da će zakon, kad se bude izglasavao, neće sadržavati ovu odredbu u zakonu. Da će se to nekako drugčije regulirati. Evo, zapamtite, a toliko je rasprave ovdje izazvalo. Prije 30 godina i više bivao sam po Bauštelama Njemačke. I moj otac je radio tamo. Više je imao prava kao kopač kanala i bio je zaštićeniji na radu i plaćeniji za svaku ozljedu nego danas nakon 30 godina bilo koji radnik u Hrvatskoj. Na kraju krajeva, ljudi, pouzdano sudska praksa proglašava osobe pripitim u saobraćaju tek nakon 08. Ako ne vjerujete, provjerite. Ja sam provjerio. Ja sam protiv auta. Ja sam protiv auta. Ja sam protiv auta.